Pozdrav ljudi, dobrodošli na ovu epizodu podcasta i danas imamo jednog posebnog gosta i mog prijatelja od nedavno, uh, gradonačelnika Svete Nedelje, Darija Zuruca. Dobrodošao, Dario, jesi dobro? Hvala ti, Fran. Evo, dobro sam. Evo, kao što si sam fino najavio, Evo, nedavno smo se jako dobro skompali, pa imat ćemo dobro, dobrih tema, lijepih tema i pogotovo vezano na ovaj, nadam se manje uz politiku, ali uz sve drugo ovaj vrlo radoću. E, neću, ne, znam da te svi po toj politici lupaju da vjerojatno te ono zamaraju s tim glupostima, dok ćemo se nešto sitno, ali mm. nećemo pretjerivati. Ali da vidimo čisto ovak kak ti živiš, kao jel si nakon plesa sa zvijezdima, se događa šta novo politički, više manje znamo jer to se sve prenosi. Ali ovaj, htio bih te početi pitati s nekim ovakvim generalnim pitanjima oko tvog života. zanimalo me kako si ti sad uspio balansirati te svoje dužnosti oko toga da si gradonačelnik i plese sa zvijezdama. Jel ti je bilo problem sudjelovati u tom natjecaju? Pa evo, prvenstveno da sam znao da je toliko naporno, možda bi čak i nešto prije krenuo trenirati. Ali nisam imao osjećaja, nikad nisam bio u showbizu i u principu mi je to bilo jedno kompletno novo iskustvo. Čak u početku mi nije bio toliko problem ovaj balansirati, nego kasnije kako je bila sve zahtjevnije koreografije i to učenje u tjedan dana novog plesa, tada je to bilo, ajmo reći, dosta grdo. Moram priznati da i zbog tog nekakvog i tempa i ono i stresa koje kakvog i svega, čak sam ono tu izgubio par kila, nije to bilo samo zbog treninga, nego bi rekao da se taj dio ovaj prikupilo. A, najmanje u principu je trpio posao, ali je najviše istrpio ovaj privatni život. Jer sam se dosta nekak, ajmo reći, od kuće ovaj, odvojio. Ujutro rano odem, na večer se ovaj, vraćam negdje oko 9-10, ovisno kak je sve A to, bodo. to ti je trajalo kada, drugi drugog mjeseca, si ti došao do, do... došao? do sedme epizode Sedna i epizoda. to je bilo vrlo intenzivno. Sedam tjedana. Da, sedam tjedana i to plus je bilo drugi drugi ovako. Mjesec. Da, da, plus drugi mjesec, s time da čak i drugi mjesec je bio ok, jer su bili samo ti trenizi. Sad, da, da, ovaj, s time sam ja još krenuo lagano u prvom mjesecu, u principu nakon ovog snimanja pilota, to jest onog promo spota, mm -hmm onda je to lagano krenulo kad se ovaj zalaufalo, bilo je onak poprilično ovo ovaj, intenzivno. Ali da sam znao, možda bi prije krenuo trenirati, ne znam, kniš neke ostane, ali čovjek ne zna dok ne nauđe. A da, gle, pošto sam i sam sudjelovao tamo, znam da je prilično intenzivno, ali znaš nekako iz tvoje pozicije, iz tvoje iz tvoje te neke perspektive gdje još imaš dosta ozbiljan posao, gdje ovisi o tebi hrpa ljudi, jedan cijeli grad, Ovaj, mogu si samo zamisliti koliko je teško sve, sve to komponirati zapravo svoj život i imao sam osjećaj da ti nešto mora patiti. Onda očito je to bio privatni osjećaj. Privatni život je najviše evo, ispatio. Znači privatni mi je bio ono baš velim e, zato kao je mala beba i tak je te vas iz zubi i, ovaj, i nije nikak spavala mala i sad i dalje nikak ne spava. Pa da sad mi radimo ono što recimo Svako će reći nemojte dijete stajati između sebe, spavati u krevete, jer ćete ga naviknuti i slično, ali mi nekako, ajmo reći, tih zadnjih, recimo sad, sat i pol prije, ono, nego što se probudimo i prije nego što idemo na posao, nekako ti je slatko da je dete između nas, ovaj, pa na se probudiš pa te zaslini ili te onako upa ili ti onako ono, osjetiš nečiju novu ustroj oskužiš da je mala beba i tak. To su to neke slatke radosti. Kako, koliko je beba stara? Sad će biti 11 mjeseci, o, o, a to je, ti je dosta, ono kritično razoblje, ovaj, je, je, je. i baš da ti je došao još i taj ples i sve to. Pa je, je, baš je bilo ovaj tak, ali opet sam si razmišljao ovaj, ok, ak je poziv, uh, prvo sam pitao ženu da li je ok ovaj da idem, zato što recimo taman mi je da, prijatelj. Da, kako su svi reagirali na to što ideš? Nije, o, nije toliko ovaj, uh, uobičajeno, znaš, da političar završi na nekom uh -huh. takvom šovu, ovaj, uh, ajmo reći koji je ono, showbiz. Je, yeah, to je showbiz, pa bilo je dosta ovak, ajmo reći pravan uh, pozitivnih reakcija bilo, naravno je nešto negativnih i bilo je onak petina ljubomornih ono nekakvih reakcija. Mm. To mi je isto bilo malo ovak, uh, mogu reći, neobično. Mm -hmm. Jer u principu ono nije do nekoga napadaš. Mislim da, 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 ubis. Ali bilo je fakat svega i svačega. Ono, dobrim dijelom je to bilo pozitivno. Ja sam trudio nekako prikazati sebe u nekakvom drugom uh, svjetlu. O, a s druge strane, opet da, ajmo reći, da da i ne osramotim grad i, i građani. Jer realno ti si nekako, ajmo reći, ogledalo grada. Mm. Jer absolutni, ti apsolutni krten. Mm -hmm. Znači, mislim da ono bi bilo okay, sad nedelja, očito neka prevara neće mu tamo dolaziti, očito je to ono užas. Nego, u principu, sam htio prikazati nekakve najveće prednosti, ono i nas kao građana i tako. Recimo, jedna mi je zanimljiva stvar bila, moji susedi su stvarno ovako, moram priznati, super. I kod mene je atmosfera tako u susedstvu, da, mi smo dugo godina živjeli Pored sale za svadbe Mi smo navikli na glazbu, mi smo navikli na feštu I recimo kad neko nešto slavi u susjedstvu Ono podrazumijeva se Da ćeš doći Podrazumijeva se da ćeš se naravno i popiti I povesti da ćeš se zvuštati I onda je praktički ljudima uvredak ako se ne pojaviš na fešti A oni ljudi koji recimo onak tipak Imaš nekakvi poluzatvoreni tip ovaj fešta, ne zove se policija, ništa. To, to se podrazumijeva se kod nas da je glasna glazba i slično i pjevanje. Koliko ste ono neka imate? A, znači, Svetanilja formalno 18.270 stanovnika, ali prema Buravištu, koje dosta ljudi sada ima, to je preko 20.000 ljudi prema službenim podacima MUPA. Aha, da, znači u sve nedelji znači, vlada taj mentalitet gdje je ono, dobro susjedski odnosi i zapravo yeah, yeah. funkcionirate kao neka malo šira obitelj kao grad. Pa u principu je ovaj, i što je najbolje, čak i kad sam ovako prošao između različitih uh, naselja i tako onak pogledao kako ona ekipa živi, ok, naravno da uvijek ima i nekih netrpeljivosti, ona između suze nađe se, da od toga ali dobrim djelom, velim, to je pozitivna atmosfera i velim, to ono, ako neko, ono, i fešta i slično, i ako nekako okupljanje, velim, ono, takva atmosfera da, da zna biti spontano. Ja se sjećam kad sam jednom imao feštu doma, ja sam već dugi niz godina kad sam diplomirao i ono, imao sam ja i muziku i friendovi pjevali onak malo fino na terasi i onda me zvao jedan sused ja sam mislio da ga smeta u principu u glazbu. Meni kaže da je uređen zato kaj on ne mre za zato kaj ga nisam zvalo da bi on isto zapijao. Ja rekao, pa dobro došli si, naravno da fura nešto cuge, hrane i tak. Nakar nije trebao, to je više onako, uno, radi neke geste. I... Jer, velim, nikad tu ne fali ničega, ono, čak, evo, po... pa što ste dali odušli. A jel, postoji neki način na koji vi kao uprava grada, ali ti kao gradonačelnik promoviraš što u tu obitelji zajedništvo grada, ili je to kao nekak samo prirodno došlo, ali postoje neki način ipak na koji vi to, ono, ajmo reći, gurate, promovirate? Pa evo, što se tiče toga, recimo, ja uvijek gledam uh, segmente grada koji se daju razviti. Recimo, kod nas je poduzetništvo zaista od uvijek bilo ovaj razvijeno, u smislu znači da je dosta rano s time krenuto. I to, ajmo reći, se guralo i zbog pozicije ovaj grada i sve te nedelje i to uopće nije loše. I recimo da smo tu dosegli određeni, neću reći maksimum, ali smo na nekakvih 95% uvijek postoji nekih 5% di još možeš ono skočiti. To je ko da recimo, ne znam, odradiš trening, zadovoljan si ono odradio. Ali uvijek možda bolje. Možda još postoji ne. neki segment da si malo još popenješ neki ovaj detalj. Tako da tu gledam i kroz ovu prizmu isto tako. Ovaj, I onda smo išli raditi na toj kvaliteti života. Jer u principu ako ćemo samo popunjavati sa firmama, a ono kvaliteta života će trpiti, ono koja je poanta, ne reši grad sa mrtvim nekretninama i sa mrtvim zgradama mm. nakon četiri sata ili nakon pet sati, ovisno koliko firme rade. Jer, da, u principu cijet, da gradi, neki sadržaj grada. Treba sadržaja i u principu sadržaja je falilo i onda smo se potrudili to nekako popuniti. Prvo da se malo škole i vrtići obnove, jer visokog gradnje baš u tom smjeru mi nismo imali preko desetak godina, što je užas i sad praktički bi htjeli tu nadoknaditi kroz narednih, evo, protekle četiri, sad kroz narednih dvije godine, da se taj dio isto malo popenja na određeni nivo, da u principu se svako može izabrati čim se želi baviti. Street workout parkovi, znači njih smo napravili, ne ja znam, dječja igrališta, no, kako u gradu sad ne znam na pamet, ja mislim da smo ih napravili, ja mislim 6-7 šest, šest, smo šest, ih sam. napravili, s time da smo se mi tu poigrali, ne znam, ja sam našao na internetu nekakaj mi se dopada, sjeo sam sa dečkima iz našeg komunalnog, i ja, onda smo ih sami išli raditi, i, I onda smo se učili, ajmo ja, reći, ako je, ne znam, predebola cijevak, nešto treba, i onda sam ekipu koju znam da trenira, znao zvat, tipa ne znam, ono, kod da recimo sad se nas i mm. čujemo i znam da se ono u formi i da, ovaj, i da ono vjerbaš non stop da ti vidjeli me čuje mi ispitaj ovdje tu da li ti se dopada ovdje tu da li si možeš odraditi trening. Mene me nazoveš i kažeš me čuje ovo tu je fulano, daj dodaj ne znam za human flagove još jednu šipku, mm. dodaj mi ovdje, ovdje mi fali grip, ovdje mi izglodaj mi gore cijev, da imam ono jači. to su mi to neke Da, znači sluči. nisi na šablonski radio, nego si ne, zapravo pitao ljude koji radiš. Znači uopće nemamo šablone, ima tih nekakvih sprava koje jesu onakve, ajmo reći generičke, ali tipa mi smo se onak poigrali da se neke stvari ono doštukaju, dole je podloga malo drugčija. I onda recimo da, ono gledao sam primjerice kad smo Atlatsku stazu prvu uopće radili kod nas, da praktički bude blizu i dječje igralište i taj street workout, a opet da budu razmaknuti. Zbog čega? Tipa Klinasti se igra, ne znam, na jednom dijelu mm. da njih ne smetaš, ti si možeš eventualno prošetati kasnije sa djecom ili si otrčati. Hoćeš si odraditi snagu, odmah pored toga ti je street workout imaš još ne dio vezan za košarku za eventualnu odbojku i za mali nogomet. Znači da sve možeš si nekako ukalupiti, ajmo reći u, u svoj tip treninga. Znači da to bude nekakvi jedinstveni sadržaj, jer ajmo reći kak vremena idu, ljudi dosta cijene nekakvu komociju. Znači da ti da imaš blizu parking, da ti je to prijevoz dobar, znači da je to čim jeftinije, čim ovaj ugodnije, da nije ono da se voziš ko ne znam, ko stoka u oboru. Znači ono da se voziš, to je ono ugodno. Znači to je nekakva ova ideja. Ja ajmo reći, svaki taj segment smo probali popraviti koliko god ide i onda ti je to, kod recimo gledaš vertikalu, ok, tipa, imamo street workout parkove, ček, imamo toliko dječjih parkova, ček, riješili smo vrtiće, barem jedan dio, ček, ne znam, i tako to sve skupa posložiš, onda kad napraviš presjek, možeš biti onda zadovoljan sa poslom. Uvijek, naravno, tu još hmm. mali sadržaja. Onda kad smo to sve posložili, dobili smo nagradu za najbolju kvalitetu života za grad srednje veličine, što je super. I sad ja već gledam nekako sljedeće razove da bih volio u digitalizaciji da maksimalno narastemo, znači da po tom pitanju budemo ono smart city, ono grad, da, ono da smo sve ukalupili. I onda sad gledamo ta neka rješenja. I baš propo da se vratim na ples sa zvijezdama i tu neku komociju, ajmo reći da možeš tipa potpisivati od doma, da ne moraš nužno ići u ured. Znači mm. ima toliko tih super rješenja vezano za digitalni potpis. Sad je to trenutno aplikativno rješeno na pet koraka, tipa skineš dokument, potpišeš ga, šalješ ga nazad, ali možda kad ti imaš jedinstveno uredsko poslovanje, da tipa neki papir dođe, digitalizira se, ode u OCR i ona ti provlači se kroz sustav, onda si ti ubrzo dosta na dva klika. Znači, neka, to je neka poanta. To sa čubicivanjem znači, ugovorima, čak ja sam, ovaj, prima PD, preko PDF-a možeš napraviti svoj potpis pa ga stavite i postoji ona aplikacije gdje se baš kao potpišeš pa im se direktno pošale. To, je Ja to dosta laički sad pričam jer se Ali je tako tu je, točno tako to je za... Ali neki sam... ljudi primaju, neki ne primaju tako. Ne, recimo, ne, recimo, neke poslove koje sam radio sam baš morao fizički dati ugovor. Mm -hmm. Ono nismo prihvaćali kao digitalni potpis. Ali to je, velim, to je još uvijek razvoj ne-edukacije i uvijek se ljudi bolje boje promjena. Ne znam, prije 500 godina, kad je izmišljen tiskarski stroj, ljudi su prosvjedovali, ne znam, dosad se a, su išli kontra toga, jer će to kao uništiti ove ljude koji rukom pišu, naravno, knjige da. i slično, da će to ne... To je ovo što se sad događa sa umjetnom inteligencijom. A to su gluposti, ljudi se boje toga, ali iskreno, znači, ne moramo se bojati ovaj, umjetne inteligencije, moramo se bojati toga da naša inteligencija pada i da, da smo mi But, le, to je već meni problem nego umjetna inteligencija. Umjetna inteligencija može samo pomoći. To je la, da. Koliko ko, ko je, ko je kalkulator došao? Isto su mislili da, da će... To je vrsta umjetna inteligencija. Da. Da. Znači, ovaj, ne moraš više s onim šiberima s čime su već ovaj, radili ovaj, si računati logaritma i stično. Znači sve imaš ono unutar digitala. Znači vi se infrastrukturno pokušavate što više izdvojiti kao, neka moder, kao neki moderan grad da, da, i radite grad. na tome da, da zapravo pratite da ste u korak s vremenom. Pa čak i ne toliko u korak s vremenom, nego čak što se tiče cijele Hrvatske, da budemo onak barem 10 koraka ispred. Mm -hmm. Recimo, prije dva tjedna sam potpisao ugovor sa google što je dosta onak neobično. Za, da, da, baš vezano za Google Transit program. Mm -hmm. Da eksperimentalno stavimo Znači, imaš mobitel u autobusu, ukopiš ga na punjač, zato kao je lokacija dosta troši, ajmo reći, ovaj bateriju. Mm -hmm. I onda da zapravo kad ti trošiš ovaj bateriju, ono da, da se ona puni, ali da ti u real time-u dobivaš gdje ti autobus. I onda ti kao krajnji korisnik, ne znam, ideš ne znam, na faks, ideš na posao i tako, otvoriš si Google Transit koji je vezan za našu aplikaciju i točno vidiš di ti je autobus. Mm -hmm. Znači ono u real time-u ti pratiš di je. Znači, to mi je ono, recimo, sad ono sljedeća stvar. Toga moraš uključiti e, kablom u, u autobus Mislim, više zbog baterije. Znači, da, ne da, moraš da. ga ti može. Mislim, ako baterija može sa uključenom lokacijom ti izdržati cijeli dan u ložnje. super. Da, ali je, nije potrebno da se... U, da. Nije potrebno, ovaj. Znači, to ti je čisto ovak da, da to ono imaš i onda praktički da ti ono, taj jedan mobitel bude dedicirano ono, na baš tome. To je, recimo, jedna stvar. A kako dođeš kao, kao grad do google -a? Pa pošalješ najobičniji zahtjev, nije to sad nešto neobično, ja mislim da oni imaju podružnicu najbližu, možda se varam negdje tu u Švicarskoj ili uh, u jednoj od ovih zemalja koje su u koru Evrope, dosta mojih prijatelja i sa faksa ti što tamo raditi, ali mislim nisu to firme, ajmo reći taka bau gdje se gleda, mm. aha, oni uzimaju najveće genijalce ikada, da uzimaju za recimo razvoj aplikacije, ali njima isto tako treba i pomoćno osoblje, i tehničko osoblje, i ekonomisti i ljudi koji možda nisu nužna programerske struke mm. i koji ne moraju baš znati svaki detalj, ali da imaju malo osjećaj ako toga što treba razvijati. I veliko... Pa možda sve te nedelje jedan trenutku pelja Google tamo isto. Pa ja ne bih imao ništa protiv ovaj i kad smo se već takvi umeta inteligencije. Mi smo isto tako uzeli jedno informatičko rješenje koje se tiče odgovora znači prema građanima jer puno tu ima generičkih pitanja i umjetna inteligencija uči na način da dobiva nekakve inpute i onda automatski kad šalješ tipa mail ili tipa ako hoćeš da se nastavi na Whatsapp ili na Viber ili putem SMS-a na odgovor da ne, ono, da značite da dobiš poruku na mobitel ti pošalješ mail izanalizira se ne znam taj petelj, ako deset ljudi pita za jednu rasetno tijelo ili za općenito ne znam rasetu da dobiješ automatski sustav odgovor i ne opterećuješ onda ne znam službu da bude sad neko dosta se mora štancati svaki put mm. odgovor kad nisi zadovoljan i kad bi ja rekao ovaj, to je u početku malo dok se za alfa a onda ti to će chat a ono znači to je jedna super stvar i ona ti to automatski odgovara ako već takvo rješenje postoji ja nemam ništa protiv toga ja onda dođem u sabor i onda slušam suludosti da bi to trebalo regulirati i zabraniti stično mislim ozbiljno to je stav to je stav. A mislim, to Čak, je... Li... Je li to stav većine u saboru ili... Ma ovako mi je stvar. Znači, vi imate znači, političare takve kakve imate u Europi. Ok, znači, nigdje nije parlament idealan i to je nekako bilo naroda. Ok, onda imate, ajmo reći, uh, kroz godine da se iznjedilo da oni koji su, ajmo reći, ili nezaslužni ili oni koji se žele riješiti da odu u EU parlament, pa si posebno oni tepaju zato što imaju ogromne plaće, da su jako pametni, a redko koji zaista razumije problematiku na nivou Europske unije. Ne se dovode takve sulude, uh, suludi propisi tipa za jedinstveni punjač, ne znam, i takve nekakve stvari se propisuju. A to, misliš da to nije dobra ideja? Pa definitivno ne, zbog čega? Zato što u principu ovako se konkurenti mogu natjecati. Znači ako nas četvorica smo na tržištu i nas četvorica se recimo sad tu idemo natjecati o tome ko će napraviti najbolji punjač, onaj koji je najeftiniji i onaj koji je najbolji on će realno tu dobiti. Mm. To je zdrava stvar. A ako se tu propisuje jedan dio, ako se to ide regulirati, svaka regulacija košta. I ako ti ja nešto reguliram, i ako tebi povećavam troškove nečega, onda će se to preliti na krajnjeg uh, proizvođača ili kroz cijenu ili kroz neimaštenu u smislu da ti neće biti ne znam uh, određenih dijelova. A šta to me najviše Znam da je s površne strane to je kao zbog ovih uh, eko čuvanja okoliša i ne znam uh, takvih razloga kao mm. oni žele da si punjači imaju isto ove, da bude USB-C, ali tako? Da, pa, A misliš da postoji pa, nešto je ispod jednako... toga ili kao misliš da je to razvoj? Zvano mislim da je to, stvar, to ne, ne, da, da oni jednostavno ne razumiju znači ovaj kod tog pitanja. Znači što ako se razvije bolja tehnologija? Onda ćemo što sve morati ono retrogradno stavljati na USB-C. Mislim to su te nekakve stvari gdje ajmo reći se pokušava e, regulirati ono što realno ne bi trebalo toliko regulirati i onda imate prereguliranost. To je slično koji Hrvatsko tržište. Toliko je propisa, toliko je nameta i svega onda to je toliko opteretiš, znači što poduzetnike ili privat biznise, se onda zapitaš ok, za kada ja ovdje uopće funkcioniram. I to je ono što, što je meni ono apsolutni minus, znači to je ono povratak meni u socijalizam na među. I to je ono što se dosta gura, a apropo te ekologije, ne znam, tu se govori non stop ono manje plastike, više papira, onda se ne znam, forsirale su se ove, ne znam, određeni tip maski, isto tak ne znam, kada je bila korona, na koncu otprilike ja mislim 3 milijuna tona nove e, nove plastike u oceanima zbog tih maski koje su se bace na mm. ja primjer mislim ko onda to rješava to recimo u mom kraju znaju reći mi hvatamo leptire a avioni prolaze znači ono, avion je tu puno bitniji znači ne trebamo se mi sad na radi toga da ne znam sad umjesto ne znam staklene čaše ćemo imati papirnatu mm. to neće spasiti svijet nego će ovaj spasiti da općenito ne znači neke stvari se uključe u proizvodnju ili da se recimo određena vrsta otpada kod nas sanira, poput energana, da se to jednostavno pod navodnicima spali, jer realno i sada je to plana spalionica plina, znači sve su to nekakve spalione, nešto moraš zapaliti da bi dobio energiju, da bi dobio mm. toplansku energiju i kasnije ovaj, ili proizvodio struju. Znači, A ovo to... da, mi nemamo nakon toliko godina i toliko tehnologije i rješenja još za otpad? Da imamo, samo ga ne želimo primijeniti. Malo što zbog lobija, a malo i zbog generalnog neznanja a i u politici ajmo ja reći da određene opcije koje tvrde da su zelene, one moraju imati problem koji rješavaju. Da, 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 rešiš da bi postavljeno, da, da. Ak ti rješiš problem, ok, što sada? Sad ćemo morati nešto da, drugo ne. raditi. A dok mi lajemo, čujte, krivo mi je država, kriv mi je tam neki lauš, neki tamo zurovec, oni ono smeća odvratno, ono ne daju nam ono razvijati, ne daju nam da rješimo jakuševac, a u biti imaš gotovo rješenje, samo trebaš potpisati. Šveđani recimo imaju takvu jednu spalionicu otpada, i oni dosad se uvoze otpad. Znači, očito je to više nije problem, nego je to sad postala sirovina koja se mora uvoziti. Ali da postoji uvijek rješenje. Ali meni je, recimo, meni je, na primjer, ovo rješ, u Zagrebu rješenje sa otpadom je, mislim, ne razumijem potpuno kao cijelu situaciju, pa ne želim se sad praviti, ne znam, pametan no. ili govoriti nešto što možda nije istina, ali recimo plaćati 80 kuna za vrećice od koliko na 40 litra. To je direktno povećanje cijene otpada, to je to. Koja mi, doslovno mi se nestane ni u kantu. Znači, ona meni znači premala mi je za moju kantu koja nije prevelika. I 80 kuna za takvu vrećicu dat koju na kraju i onak kad dođem u kontejner niko ne baca. Da. Ne znam koliko je to efikasno rješenje. Naravno da nije. Naravno da nije. Hrpa je tu otpada koja je jedan kod naših jezera koja su rubno sa gradom Zagrebu. Naravno da to nije rješenje. I ljudi sada, ovaj, tu se govori da stop da se smanjala količina mješanog otpada po sprednicima, ali da, ali ljudi zato u papiri i u plastiku trpaju. U da, za I mislim i to je generalna istina. Znači, rješenje je jedino, uh, ajmo reći to, tehničko zbrinjavanje otpada. Nikako drugče. Znači, uh, bilo je to puno priča ako se sortira da će se biti manje tog miješanog otpada. Da, bit će ga manje, ali opet će ga biti. Pa šta je sa svim ispuštenim plivima od spaljivanja? Uh, pa imamo filtere. Znači, što znači, gori su, ja mislim, automobili sada koji se vani upravo dok mi pričamo voze. Mislim, ljudi toča svakakva boriva unutra, da ne velim kad vidim golu i ili slično ložu, vi sad da ne pričamo o tim nekakvim životnim navikama koje ljudi imaju, gdje oni tipa lakove, boje i ostalo znaju isto izlijevati u, u kanalizaciju, ili nekakve loše životne navike koje su daleko štetnije od tipa nešto ispušnog plina koji će se pojaviti. A velim, taj sistem filtracije danas, boga mi, tako dobar, i to je toliko sve, ajmo reći, sređeno da to je ono nije nikakav problem. Pa recimo u Kopenhagenu je 200 metara od kraljice spalionica otpada koja na vrhu ima čak i skijalište i ono, tekom zime, mm. a tekom ljeta služi kao neki poligon za bordanje. Toliko je čisto, Kretno, dozbrijavanje. To, to je čisto. Znači imate, ono, sa, sortirnica nije loše rješenje, onda su ljudi nosno pričali o tome. Ali kako ćeš sortirati, da sad ovaj, ispričavam se na, na izrazu tipa usrano pelenu. Pa ne možeš to sortirati. Mm. Što ćeš ti razdobljati? bilo maj... A ne možeš da To možeš spaliti. To ćeš spaliti. Ne možeš, ne znam. Ili recimo ljudi uh, misle što se tiče papira. Da se recimo svaki papir može reciklirati. Ne može se svaki. I taj koji se reciklira ovaj, uh, nikad nije onaj po kojem vi možete pisati. Znači, uh, reciklirani papir nije karton recimo od pice. To nije reciklirani papir. I čak i kad se ide otkupljivati od same firme koje se s time bave, Znači, znam da on mora biti na paleti, mora biti uredno na slagani, mora biti ispod određene nastrešnice kako bi naravno se on mogu uopće zbrinjavati i kako bi se mogla dobiti otkupna cijena. Recimo, plastika kao plastika služi kao pogonsko, kao sirovina za spaljivanje, pogotovo u beču. I kod nas se govori plastika problem, nije plastika nikakav problem. Ovo je stvar u tome da ako mi ne zbrinjavamo otpad kod sebe, i zbrinjavamo kod nekog druga, automatski je skuplje. Znači mm. ove vrećice vam nisu bila ništa drugo u gradu Zagrebu, nego indirektno poskupljujemo otpad. Zbog čega? Zato što ga nemamo di držati. Moramo ga voziti svi u Austriju, mi recimo je sve te smo u Da, još gubimo novice, osim što nam je skuplje, da gubimo novice na da. fitu koji može ovo I gubi se ova, samo je uvijek pitanje ko će na koncu konca zarađivati. Pa je li da to bude sveta pa. nedjelja. Pa definitivno je moguće, jer postoje gotovi projekti, naravno da, li, da, sam zna onda polarizirati ljude, a joj, to će me trovati, to će mi mm. biti ovako. Znači edukacija je zapravo kod toga jako... Edukacija. Ja sam recimo rekao da kad bi išli takvu investiciju, da bi napravio dosta se u proračunu uh, budžet za izlet prema Beću. I doslovce uzmeš autobus ljudi, kod da ideš na hodočašće. Iskrcaš ih pred spalionicom, ne kažeš im uopće što je tamo i pitaš ih anketno što mislite što je ovo tu. Jer ona je čak i umjetnički iscrtana, koliko ja znam, ovo je baš u Beću, i pitaš ih, evo, što mislite što je ovdje tu. Anketiraš ih i onda ih sprovedeš unutra, dok čovjek to ne vidi, to je druga priča. Mm. Ja je ko, recimo, plaćanje gotovinom i karticom, što znam dosta često reći svoje ženi. I meni kaže, zaket ti ideš na bankomat po pare, prije nego kad idem u šoping. Ja kažem, gle, kad ti dođeš na blaganju, kad ti vidiš cijenu, i kad ti svog džepa izvadiš novce i kad ti, ono, ta interakcija oko ruka, novac koji ti odlazi, znači to je tutelno drugčija reakcija nego prvo sam karticu i ne bilo je neki fiktivni novac. Ovo, ovaj. Da, figa, ovo kad ti fizički osjetiš, kad ti to vidiš i kad, ono, to je druga priča. Ono, to ti je kod da vam ja pričam kak je tu super, ne znam, karta poker, nebitno. Hmm, ok, možda, možda vam to zvuči zanimljivo, možda nema. Kad ti sjednaš, kad ti to sjetiš, kad su tu čipovi, kad je tu nekakva lova, ili možda nije lova, može je zgušta ili tak. To je onda druga priča. Znači čovjek to mora jednostavno ono... Da, to ono, empirijsko iskustvo, sama empirija sama da. empirija, je, je. Da. Uh, isto, to onda to znači da, da ćeš morat educirat ljude da ipak to ima smisla. Pa definitivno se s time, dosta često se s time i bavimo. I ima tu naravno svako jako ki otpora i svega. Evo, mi smo bili prvi grad koji je uveo 5 na primjer. isto je bilo određenih ljudi koji su bilo na, ko da, da, da i tak, ali dobro, to je nekako, ja imam reći, dio ljudi kojima je kao smetlo i na koncu se uvijek sve svodi na što drugo nego na novac. Znači, tipa, kad vidite prosjede oko baznih stanica i stično, one jesu ružne, to je istina, i može čak i ima previše u smislu količine, ne mora ih nužno biti. Onda skušite da to zbog toga što jedan operater ne želi drugome e, plaćati, ne znam, najam te bazne stanice, onda ispada da jedan sused zarađuje od toga što je na njegovoj zemlji drugi ne, i se da. izmišljaju koje kakve priče i, i tako. Tako da uvijek se sve na, na kod su svodi na novac i na interes. Sad tu sigurno postoji uvozni lobi koji, ajmo već taj dio našega otpada, pa čak i medicinskog uvozi vozi u Austriju, to je jedan cijeli prevoznički lanac koji sigurno zarađuje nekakvi novac, i ako se izgubi taj dotice sa bečom, i uh, ta količina koja se plaća novaca od jedan pod gore prestane, a slije se ovdje tu, naravno da tu ima problema i tu će sigurno biti interes, jer tu se radi o milijardama eura, znači ne radi se tu o maloj količini novca. I uvijek ja. tu ima lobija. Jel ima nešto što tebe, tebe kao gradonačelnika i sve to kao grad koči osim novca da bi se ostvarilo to da vi budete ti koji ćete zbrinjavati recimo otpad u Hrvatskoj? Pa evo, recimo državne institucije i mogu reći čak i Zagrebačka županija su uglavnom najveći kočničari bilo kojeg razvoja. Znači što je više tih instanci u administraciji, to je veće kočenje bilo kakvog razvoja. Znači to vam je kod da recimo ja šaljem papir prema tebi da mi ga potpišeš. I ako još jedan tri osobe prije tebe koje to moraju malo pročitati pa proučiti i tak, to se svakom osobom se taj proces usporava deset puta. I to je stvarno ono... Naravno. Previše je trenja da bi došlo do cijela. To je jako dobar izaz, Fakat je. Znači, previše tog trenja i usporavanja i zato nam je cijela situacija stvarno tako spora. Recimo, kad se donosi prostorni planovi. Najlakše je iscrtati. Tu ide ta zona, tu se radi kuća, tu se radi društveni sadržaj, tu ide industrija. I onda ti treba četrdeset 47 državnih institucija mm. na to. I svaka ima svoje mišljenje. Dok ti to se uskladiš, dok to opet precrtaš i dok opet se napraviš, to ti ode dvije i pol godine bez veze. Znači, na ništa. Da samo na birokraciju, da. Na zrak i na, na birokraciju. I to čovjek ona poludi. U nekim velo, općinama i gradovima isto se jako dugo, ne znam, ishođe u građevinske dozove i slično. Pa ti dok ono, tipa ako visiš, ne znam, u APN-u ili bilo kakvoj vrsti kreditiranja, to, to je za polud. tak da, daj, no. to je... To je onaj dio koji ja vidim kao najveću problematiku. Da, mi kao Barem je mi moje mišljenje, da mi smo, mi kao država, ono, birokracijski smo dosta spori. Ne može ja ne znam kakvi smo u odnosu na ostale države. Jako spori i jako nepragmatični. Znači, čak i Slovenci, koji su isto izašli iz juge, kao i mi su daleko brži i efikasniji. to vide već na nekakvim sitnim stvarima. Znači, imaš direktno tipa, oni to zovu kao općine, znači općina prema ministarstvu ima direktnu komunikaciju, nikakvi posrednici, mm -hmm. nikakva ta nekakva regionalna, ovaj, nekakvi regionalni ustroj onda isto tako tipa kod nas kopaš cestu jedna firma radi optiku druga ti ima elektroenergetiku treća ti ima mm. vodoopskrbu i odvodnju ne znam četvrta ti radi zelenilo peta vozi otpad mm. i mislim i to je ono katastrofa dok recimo oni to imaju objedinjeno da jedna firma može biti koncesionar za sve to skupa okej, mm. ok Zapravo, Ona da, jedna firma platforma je puno... I pa ti kad raskopaš ulicu, odmah sve instalacije do dolje i ono što je još bolje, oni kao javno privatna poduzeća mogu recimo, radiš javnu uslugu, ali kad nema posla u javnoj usluzi, ti se javiš na tendere u Njemačku. I I, je li još I, još ni, jako dobro? jer još pa, nitko se... nije pa ono dio efikasno rješenje za to ili jednostavno ne nema počiste? Interes. Nema interesa. Ali nije možda kao da tu se tu vrti gro, on, puno love? Pa gomila lova, ti gubiš godišnje, otprilike sigurno, sad ću reći u kunama, nekakvih 50 milijardi kuna bez veze, samo na tome. do oko 50 do 60 znači, milijardi kuna na tome. ima novac, mislim... Krivo je usmjeren. Kaj bi rekli ove stranci, Bog nam je sve dao, samo pametnije. Da, da, to, da. Da, ja baš kao da nekak ima prostora za mlade ljude da rešta napravlja, ali onda opet pa s druge strane, ako pričamo o toj birokraciji i o tom trenju, da bi došli... reći... volje. Da, jer to je ali velim, treba se boret, mi smo se tu na jako puno vjetranjačana išli, bilo je tu obstrukcija jako puno, ali stvar da recimo uvijek imaš posao koji se treba obaviti, koji je neću reći generički, ali zna se da u svakom gradu ti fali ili vrtić, ili škola, ili nešto. Mm. Samo je pitanje ko će to napraviti brže. Mm. Znači ako ti je neka osoba koja nema volju, ona to neće napraviti za 12 godina, a ako neko ima volju, on će to napraviti za 3-4, da ti je birokracija manja, Napravo bi bio dvije godine. Mm. I sad se ti to ubrzaju puta dva, to ti je čudo. Da recimo umjesto 200 cesta napraviš ih 400 To da, je da. Ono, to je ogroman, ogroman plus. A dobro, da mislim, očito postoji razlog zašto je tak teško, jer s obzirom da postoji rješenja, sigurno se to može nekako riješiti. Ali uh, ajmo svi prvo možda malo vedrije teme. Zanima me, znači, treniraš puno. Uh, držiš se ono u formi i vidio sam recimo kad smo na plesu sa kad si bio roki. Znao sam da, da se trenirao, ali dok sam te vidio ovaj, na probi i na steđu, stvarno si u formi, ono, žeći. Dobro, ovaj, mislim da nisam kao ti, ali evo, ovaj, u svakom se... ti se javili moji frendovi i rekli šta je ovaj gradoračelik izrezani od tebe. Ja sam baš, sam se malo bio, ono, zapozio, dosta si, kao, ajmo reći, nisi ti samo velik, nego si, ono, izrezan ka definiran. Pa malo je tu i sreća s genetikom. To moram priznat Znači, moja je mama, ovaj, ona nije imala celulita valja do 60-i neke godine. Mm. Znači, to je ono, malo je tu genetike. A s druge strane, ja kad sam pod stresom ili pod aptrećenjem, ja sam gubi sprem, sprem, gubim, nego gubim. Da, da, da. Pa onda je i to razlog. Nije, znači, samo do treninga, jer recimo dok je bio ples, samo sam pleso. Jedno to kad je bio paso doble, mm -hmm to onak sam malo se bavio u zrcelo i onda daš uvijek se malo pocijenjuješ, ne znam, ono hmm. kad glaš i onda sam, da, body morphia, da, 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 I onda sam, i onda sam taj tjedan ja sam pucao malo više sklekova i nekakvih vježbi za trbu, rekao pa ne budem baš izgledao, ono, mislim, pred kamerama moram neke liđe. Da, da, ispalo da, da je to bilo super, s time da iskreno sad u zadnje vrijeme ne treniram toliko, ko hmm. se šova sam malo si dao, ajmo reći, drška ali iskreno mi fali jer je to ispošni ventil. Ja iskreno da u garaži ne lupam po toj vreći i da, da ne radim ajmo reći te i izgibove i kettle ili tak. Dosta recimo se sad krenuo raditi s ovim gimnastičarskim ručama, znači na njima je jako mi teško ovaj raditi, to mi je napornije nego tipa željezo i a, da to recimo ne radim pa mislim da bi se potukao s nekim na ulici. Mene je to psihički ventil više, a dobro dođe za fizičku formu i mm. tak, a, vikendom kosim dosta, evo imam a, jedan mali vinograd, u principu žena i ja to ono viksa, pa onda tu imam ono, samo je nešto kvadrata za košnju po mm. uzbrdici, to ti isto dosta. Znači radi je vino? A, da, da. Nije toliko dobro, moram priznat. Dobro Ali je sad već ono dovoljno dobro za gemište, ono slatka stoje, čisto. A, znači bijelo, znači, bijelo Ne boli glava i to mi je najbitnije. Znači, A bijel. koja je sorta? Pa to je u biti kuvet, znači to je mišano. S tim da moram priznati da nisam pojma imao tome do prije dvije godine, i onda malo internet, malo si proučiš, Posjetio dva, tri vinara koji su o tome dobri. Čak sam pričao i sa Škorom u Savoru oko toga Dan. da on ima isto je dobra, dobra vina. ste da mi je njegovo možda malo prejako za moju. Koji je bio njegov savjet za tvoje vino? On mi je rekao samo higijena. Znači, u principu je to, kad ja ona gledam puno tu naravno znanosti i ajmo reći ovaj filozofije kad se ide u nekakve, ajmo reći, više sfere no realno za nekakvog hobi vinogradara, kao da recimo za rekreativca. Ako si ti rekreativni sportaš, što ti je najbitnije? Kontinuitet i da ti treniraš svaki dan. Možeš se i sa sklekovima, sa trgušnjacima, s marincima, sa trčanjem, doveš ćeš se u nekakvu formu. Malo pripazi na prehranu, to ti je dovoljno. Ako ideš na vrhunski nivo, evo, ok, treba ti je treba trener, treba ti oprema, treba ti tenisice, ne znam, dry fit majica, ne, nešto sad u ići da se ovaj, ono, ajmo reći oznoješ da imaš 7 kila dodatnih na sebi, no to već level up. Ajmo reći da sam ja u tom rangu više ako rekreativni sportaš. Bito ti je da ti bačve čiste i da ti taj vinograd pokosiš. Znači da ga ne zapustiš. Sve ovo ostalo, ako se slučajno na nešto fulo, ok, mislim, ništa, ništa posebno. Ali ako se čovjek hoće dati truda, može se ovaj, napraviti vino, ali vinograd traži uglavnom uh, roba a ne traži gaz. Znači ti moraš tamo biti... Da, mogu se si misliti sigurno kad imaš berbe tj. i... Ono je, kad je berba, to je hobi vinograd, malije, uh -huh. ali da, kad je berba, recimo, ovaj da je recimo par tisuća tih trsova, pa to ti traje par tjedana i moraš imati ekipu, moraš i platiti. Da. I da. To, je, to, je, to je naporno, ovaj, dosta, ali ja sam se sada držim na ovoj količini koju možemo ja, žena, ta spunica uz eventualno kojeg prijatelja pokupiti, ono, u dva sata i odmah si ovaj vino i, I koliko litera vina dobiješ po berbi? Pa recimo imaš sto litara mošta, dobiješ nekih tisuću litara vina. Ovaj. Tisuću? Šalom se sad, sad. jer ovaj dosta znaju, ono to se znamo sprdat, ovaj, da, ono, da groža ovaj, koliko Bog da, vina koliko treba. A, da, ovaj, znaju dosta ljudi, ajmo reći, ono, miješati te vode i šećera i onda dobiš baš... da, od... ti više ono, ideš svačno... na kvalitetu, nije... Ovaj... pa nije, je, A, Dobra, da nisi, to... ni da ga distribuiraš i prodaješ taj... Pa, ne, to je za isključivo za nekakvi vlastiti gušti, ajmo reći, to mi je više, ono, da, da, sam više u prirodi, to mi je, ajmo, mm. nekakva motivacija. Uh, žena voli isto tak malo više, ajmo reći, taj vrt, isto tak malo priroda, vočke i tak. Mislim, mo možda bi se i moglo i zaraditi od toga, I... bez danjega ali nije mi to toliko radi nekakve love, nego više da smo mi u, da. u prirodi i tak, radi nekakvu To možda ženja. potencijalno kad uđeš u mirovinu neko nešto. Pa potencijalno tada. Eventualno bi tada ovaj mogao i sad ovisi kak je koja godina, recimo imali smo ono, dosta i šljiva jedne godine, pa su naravno uspali na peći i rakije i tak toga, to isto nije loše, ali to je, to je sve za nekakve kućne potrebe, to nije za prodaju, znači je to za nekakvu distribuciju radim li keres, isto ovaj doma, to, to, me znalo iritirati. Uglavnom sve ono kad me god živciralo kod, ili ponekad kod roditelja ili kod drugih, to sam si išao ono sam raditi. Tipo ono, ti višnjaci su mi bili toliko jaki, to je bila živa rakija. A on mora biti nekako, ajmo reći, lakši, ono. kad je mm -hmm. me ponudiš, pogotovo kad i dođu ovaj gosti ili orahova, zato onak da, da možeš popiti šest, sedam čašica, ali da te baš ne boli glava, da, da. Nego da si ono, lagano pripiti slično, ne da popiješ jednu čašu i onda gledaš, ono, vidiš zmajeve na nebu i, takve stvari. Ono. Kako kombiniraš onda to, recimo, treninge te recimo, koliko konzumiraš na prije alkohol, koliko ti to utječe na trening? Pa dosta to utječe, definitivno mi na performance ono utječe, ali zna recimo ono opustiti, tipa pivica me mm. Ali recimo pivu ne mogu tijekom zime nikako piti. Pivu, da, ne, da. Ne, ne. Nema teoretske šanse da bi ja to mogu iskonzumirati. Jednostavno mi ne paša, ali tijekom ljeta, ovako sad kad je vrućina, Sad onak, kad si razmišljam ono i čak i posle klope mogu ono, Hladna, piva, da, no. je ono padne orošena piva. Vrlo mi je, znači sad bi otišao odmah. To možemo oposlite za lijevo. E, ono, ja, oposlite ovdje, ja čast. Ne, ja častim te, ti si danas došao me i naprijed tu A dobro, ok, ovo, samo ovo, meni je to više onak iz nekog uvijek neko izvrti rundu tako. Da, da, da. da. Ali ver, recimo se tiče te, ajmo reći prehrane i svega, tu sam jako loš, jako sam tu nediscipliniran čak i tijekom plesa sam bio jako nediscipliniran, iako to nije baš najbolja ovaj opcija, ali ne stignem ni inače redovno jest kako treba, ali recimo kad više treniram, onda mi tijelo samo traži da, da jedem raznovrsnije, i da manje alkohola konzumiram. Jer ne, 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 može u jednostavno imati takav performans. No, mi se jako brzo. Dobro, a pogotovo sigurno za, za Spartan utrke, to ti mora sigurno... Ne, to trebaš. Da, si onda, kad se pripremaš za Spartan, jel si onda u full spremi, kao ono, izbjegavaš alkohol, izbjegavaš, ne znam, pa, već, je, je, to izbjegavam, zato što pokušavam barem barem dva, tri tjedna pokušavam to malo Pripitomice, mm. znači ono malo više čajeva i tako da se malo barem iščistim, jer lakše mi je izdržati. Ovaj, nije da imam vrhunski rezultat, uh, ali recimo samo da pokušavam skupiti čim više tih utrka, jer ono na specifičan način se to i... Ali da, završiš uh, svaku? Završim svaku, mislim imam ono nekakvi stav u glavi da ono pa makar puzao da ću doći do cide. Koliko su kilometara? Uh, pet... 10 i 21 su ove najčešće utrke. Dobro. I ima još i ultra koja je 50 km. Da, trećeš da. tu 21 kada? A, da, bio sam na jednoj takvoj utrci, To mi je fizički bila najizaktivnija utrka do sada u smislu kilometraže. Ali ovaj, rekao sam da će je završiti jer posle toga sam se praktički kvalificirao na svjetsko prvenstvo u trifekti. Ozbiljno. Ovaj, ali sam bio toliko pozljeđivan na kraju te utrke i bilo mi je premalo razlobja za oporavak da nisam na koncu išao a ove godine ako ću se uspjet, već sada imam a, tri utrke i još ih namjeravam četiri, pet ovaj završiti, tako da si odmah skupim i onda ako ću imati te kvalifikacije, vjerojatno ću imati, onda bi čak i otišao na, na svjetsku koja je u Grčkoj, jer je kao Spartan Race, pa u Sparti se trči. Tako? Da, da, bilo bi cool, e, da. Ima i u Abu Dhabiju isto tako, samo što u pustinji, to, onak još uvijek si balansira. To, pa, to je mi ono pre, tamo. ovaj, je i još, ja mislim da bi to trebali ipak biti malo discipliniraniji da idem baš ovaj u pustinju Jel imaš to u sebi? Sad da, jel imaš to sad trenutno u sebi da možeš biti toliko discipliniran da odeš u Abu Dhabi i odradiš? Ovog momenta da, definitivno, ali mi je dosta ovisi sad sljedeća godina mi je izborna, pa onda ću se izbalansirati. Mm. Iskreno, za Grčku imam sigurno discipline, a za Abu Dhabi ću se i razmisliti. Jer tada mi ta manji žena ima rođendan, pa onda ne bih da izazivati, Baš da je njoj guštić u pustinju za rođendan s malim djetetom, da, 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 da. Ne mogu to napraviti, to bi bilo malo prej sebično. One. Pa dobro, onda barem ta Sparta. Ja, Sparta u Grčkoj, da, to je ono... Puno... Sigurno ćeš biti prvi političar koji je bio na Sparti, na svjetskom prvenstvu. To je istina. I to onak je nešto što, ono, to mi je recimo sada nekakvi sportski cilj. Rekao sam ove godine da budem, da probam biti manje na mobitelu, jer ja dosta množiciram ljude koliko sam na mobitelu. Da, znam, isti sam tako da ovaj, to, to, ljudi polude, ovaj, pa da, zato smo se iskompili, zato ti put kad ja na mobitel i drugi. Da, da, ne. to je onak bilo, ali velim, puno toga obavljam putem mobitela, pa bi volio, ne znam, ove godine više knjiga i više ono, sporta si ovaj, uglaviti i manje psa. Da, pso. knjige čitaš ili slušaš? A, čitam, probao sam je slušat i to nije loša stvar, ali recimo više volim slušati a, tipa čak i u autu neke dokumentarce. Mm zato što onak, um, rekao kad se mogu koncentrirati da ih gledam, ali volim ih poslušati, te neke činjenice i tak, tipa na, na YouTube-u. Volim recimo ove nekakve boksačke priče, sad je došao film koji nije bog zna kakav o Giorgio Formenu, koji je recimo jako motivirajuća priča ovako općenito, da čovjek koji je bio, ajmo reći, ono, siromašan i, i, ono, krenuo iz nule i koji je imao jake podlaktice i udarac, koji je izgubio od Muhameda Alija, bio je prvak svijeta, pa je malo izgubio volju. Ja se sa 35 godina vratio znači ovaj u boks ili čak i malo više i onda je se isto borio i onda je imao čeličnu snagu volje i onda je pokazao da sa snagom volje ti možeš čuda toga napraviti. Ja sam mm. kada on borio protiv Holyfielda kojega je on za malo i dobio, iako je Holyfield dobio na bodove i bio je stvarno ono bolje, ajmo ja reći u meču, ali on je recimo dao svoje najbolje udarce prema Uh, George Foremanu, a ovaj neće past. Znači, ovaj je sebi zacrtao da će ostati na nogama i nikako ovaj ga nije mogo srušiti. Znači, to demotivira. Znači, to ti je kod mm. tipa, ne znam, hoćeš se rušiti drvo i ti si ga sa svih strana sa sjekirom... Da ne ide? Ne ide dolje. Pa to, znači, ti trebaš biti popsi, prilično psihički jak da ono, da, da nastaviš dalje. I ovaj uh, George Foreman je onda dobio uh, protiv, uh, mislim da je Michaela Znači, priliku sa 45 godina da se bori protiv njega. I napravio je taktiku, jer je znao da mu je to jedinstvena prilika. I sad je on uskraćivao taj udarac, ja mislim, s desnom rukom cijelo vrijeme protiv njega, a je, ajme reći, sa ga je gađao bodove bi ga je dobio. Ali te to, ono, znaš, on je psihološki morao jedno nokautirati da dokaže svima da, ono, da njemu čovjeka 45 godina koji je krupan, koji je većina škembu naprijed, da mu nije problem. I onda, ovaj je udarac jer ga je mamio cijelo vrijeme. Mm. I ovaj je napravio, ja mislim u desetoj rundi, ili tak negdje pred kraj pričao Rokiju, napravio korak previše prema njemu. Ovaj je taktički skužio, pogodio ga jednom rukom i drugom, i ovaj se bolje sasipao. Znači, mm. i nije se divao. I to na kamerama uopće nije izgledalo nešto impresivno. Zagledalo je kao da ovaj je namjerno pao. I onda, gledaš iz perspektive, znači kako je to izgledalo, ovaj njemu dislocilo kompletnu čelju, znači mm. sa prvim udarcem izabijem ga je samo po štambilju i na taj način je postao najstariji svjetski prvak ikada naći ovaj u boksu. I to su neke priče koje onaksu su mi dosta motivirajuće i to recimo ovako je ovaj, volim glati. I onda ima, ima tih ono zanimljivih stvari, tih dokumentaraca koje znam uh, čitati, onda recimo ima onaj uh, Get me Roger, uh, Roger Stone. Entone, ovaj, ovaj, prije mislim da sam A, gledao, aha. ovo nisam. Uh, Get Me Roger Stone je onak jako zanimljivo ovaj, To je u koji radi političke kampanje I koji je onak procjenjuje za nekog političara Da bi mogao biti potencijalan I onak je jako zanimljiv Jer on je onak jedan tip trolera I koji radi kampanje uglavnom za republikance I to mi je recimo zanimljivo kako čovjek razmišlja Onda on veli kao tipa da postoji kao, ono, nekoliko faza u životu kao karijeri političara, ali i tih savjetnika. Prvo je kako se zove kao ono uh, Who is Roger Stone? ovaj tak. I onda je, kak se zove, get me Roger Stone, kad se već izgradiš. Onda, kad se već izgradiš, on nisi toliko poželjan, ali si ono dobar. Onda, get me Roger Stone type. I onda se vraćamo opet na staro, kad te zaborave, who is Roger Stone. I fakat, to živa istina. To je kao ciklus To je ciklus, ono. I ono, jako inteligentan tip i ono, jedan troler i on od sebe radi nekakvog negativca, ali u sukusu kad čovjek pogleda dokumentarac ili ga posluša, skuži da nije on takav negativac koliko on sebe predstavlja. Onda sam gledao, recimo, ima jedna žena koja je upala u kongres, kao ono sa ulice, kako bi rekao, portorikanka, ovaj, Aleksandra, Aleksandra Okazio Cortez. Ovaj, I praktički ona ima dosta ono, životnu priču, ne znam, otac umro i tak. I praktički je bilo tih šest žena koje su u paraleli išlo to jednoj jedinstvenoj priči u parlamenti i bilo im je bitno da barem jedna prođe, znači žena koja je nažalost umro sin zbog lošeg zdravstvenog sustava, pa onda jedna koja je muž poginuo, ima zanimljivih mislim zanimljivih, ali negativnih priča, koje uh, ajmo reći dosta, ajmo reći utječu ajmo reći na taj njihov uh, izborni ciklus i onda pri, praktički ono gledam te nekakve pričade ljudi, ajmo reći iz znači, nekog zaista uvjerenja ono idu nešto ono, postići ja sam gledao, recimo, taj dokumentarac, uh, koji je isto jako dobar. I dio sam poslušao, dio sam pogledao i baš me se ono Onda ima jedan uh, Running with Beto, znači, frajer koji je demokrat u Teksasu, koji je onak apsolutno republikan. Da, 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 ono, republikanski. 90% repu, je, republikanski. je ono kak je trkač, a on je malo onak, ajmo reći, neću reći nježni tip, ali ono više ono osjećajni tip, nije ono ono hardcore rednik, ono i tak da bi se potukao i tak. I on je za malo isto upao u kongresu, umjesto, ja mislim, Ruiza ili kak se već proziva, ili Kruza, ne znam, umjesto Kruza za malo upao u da. za malo je umjesto njega ovaj upo. Znači, to su mi te neke stvari o kojima naučim, malo i o političkom marketingu i takvim... Pa, jesi li vidio, dečko se zove nikola Milana, znači, on je YouTuber, mislim da je možda čak malo mlađi od mene, Uh -huh. I ovaj, inače ti snimati video ono, prenkove, ne znam, prenkati Ku Klux Klan, prenkati ovo, ono, oni njegovi su inače imigranti iz Nigerije, je, uh -huh. uglavnom u Britaniji, u Londonu. I kad se kandidirao za gradonačelnika, ušao uh -huh. u top 5. Znači, pobjedio je neke kandidate koji su, ono, kao, ajmo reći, renomirani kandidati koji su svaki uh -huh. godine tu negdje. I čovjek jednostavno se izgradio toliko publiku i čak no, da, Antisistemski i ide više protestno, ali ih da, ali ona Stranka daj. mu se zvala NDL, jer ima kao tu bazu konstantno kroz svoje vide, jer, uh, jer u, u Londonu, odnosno u Britaniji, imaju oni, uh, kako kak se oni zovu? Uh, Elaboristi, da, ali ima kao NDL, Ovi što su protiv, što su bili za Brexit i to. kužen kužen kužim. I njihova ta neka konzervativna strana. I onda je on kao napravio suprotno taj NDL, kao Niko Defense League. Ovi su nešto Defense League. Ok. Uglavnom, bilo i je video, onak jako, ono, jako dobro radi vide. I mm. doslovno se kandidirao i cijeli proces imaš kak neki glupi klinac, nije glup, ali klinac se kandidirao i uspio je doći do toga da je počeo parirati ozbiljnim kli, ja, dobro, političkim kao... Uh, uh, konkurentima i da je došlo dosta visoko. Ali kad smo već kod toga, ja sam recimo šmokljen, ja volim Star Wars i tako, ovaj, ajmo reći, ovaj znanstvenu fantastiku. Ja kad sam išao baš u tom momentu, 2017. tamo je Facebook kod nas, ja bih rekao da živio onaj svojevrstni vrhunac, u smislu da su ga političari počeli prepoznavati. Moj prvi video je bio Star Wars intro koji sam se slago sam. Znači, Dobre. jednako da je uvodna špica praktički ovaj, u, uh, u Star Wars film. I onda kak su u odlomci, ja sam to ono objavio. Znači, ja to pošaljem uh, jednom friendu koji je radio digitalni PR. Meni kažu, meni je ovo bolesno dobro. Znači, da. Baš no baš ko špica, ono ko ono George Lucas. I onda sam razmišljao si dosta ovaj, baš o takvim ono, vrstama videa. Di praktički možeš na taj nekakvi način koji je sve prihvatljiv, ajmo reći ono prikazivati te neke stvari. Onda, kako volim Marvelove filmove, da se razume, nisu to filmovi toliko za Oscara, nego su više da si čovjek opusti glav. glavu. Mm. No, isto Fred napravio ko Marvel intro i kao film o tome kada smo sve napravili i osmislili. Mislim, to, to su mi fora stvari, ajmo reći. nije da. toliko generički. Slična stvar ko ovdje tudi, se ti možeš sprdati s nekim stvarima, što uopće nije loše jer ja bi se kod nas mogao sprdati sa karpetinom tih nekakvih pa ja mislim da onas, za humorom se najviše približe što je ono. pa je jer mislim puno tih stvari ja ovako gledam da mi je fakat smiješno znači evo tipa ne znam došao mi je ja jedan prijatelj on je ovaj, gradonačelnik jednog drugog grada i sada je došo vidjeti malo ono kod nas tijekom zime kako ono mi radimo a, ono adventi slično imali smo jedne godine ovaj, kad smo ga tek napravili kako se spada nismo imali nikakve kućice i te nekakve gluposti, nego na jedan koncesional i, i, mislim jeftinije me došlo i ljepše. Znači mi smo imali preko 100.000 posjetitelja, kao onako šok, šokiran sam ono, u, ono, pozitivnom smislu. I dođe ekipa koji recimo ono, slušaju tamo fino cajke na parkingu, hosove majice i tak. Ja se onak čudi, ja mu vidim, pa kaj te čudi, on boli ljude ona stvar. On je bil možda u toj postorbi, kasnije je to likvidirano tijekom rata, i od toga se danas radi nekakvi tabu, mm. ne spemo, ne znam, znakovi, ovo, ono. Znači, on njima pripada, što se mene tiče, mene to ne smeta. Mm. To je recimo taj jedan dio, gdje sam reći, radi predstava iz ničega. Mm. A kaj najbolje, Znači, ti svi ljudi koji su bili ono branitelji, koji imaju te majice, znači slušaju cajke i jedno vrijeme im je najpopularniji političar baš kod nas u gradu bio frajer koji se deklarira kao srbin. I oni za njega daju ruku u vatru da je čovjek njima pomogao. Kako ono i ne daju na njega. Kako se to dogodi? E, dogoditi se na način da ako neko nekome pomogne i ako si ti praktički financijski koliko toliko neovisan, onda se ne opterećeš više našom nastavnicu. ma Znači imaš nekakvu razinu. Jer ako tim ti tipa nemaš novaca, jak si doma, ti razmišljaš o svakakvim stvarima. Kaže se ono, umje um je vraža radionica. A ti sjediš i razmišljaš si non stop, svi su ti krivi. Krivi mi je ovaj lauž, zakaj? Zato kao je moja drugčija boja kož, na primjer. Krivi mi je lauž, zato k'e je, ne znam, zato je, je visok, ono. Ne znam, i tak nekakve stvari. Krive su mi tene, sice me smetaju, ono. Hmm. Hoću maknut, ne znam, te tene. Veli. A oni mi, mi je s glupostima. Da, da, da. Ovo, kad imaš neki nivo, pa skroz ti ono sve a i velim i kraj je takav da recimo ja se sjećam kad su dolazili monteri iz Nigerije i dosta njih se i zadržalo kod nas. Me je recimo isto tako jedan bio kućni prijatelj, nisam ga sam nažalost dugo vidio, pa prođu godine jednostavno se malo ovaj odvojimo i meni je to bilo onako jako zanimljivo. Znači on je kod nas uh, trenirati nogomet odmah ko mladić, i što je najbolje došla prva utakmica, mi smo svi došli vidjeti ono, ono afričko pojavčanje, meni je to bilo fora. Da, da, da. I sad sudac mu sudi upside, a njemu, bog ma, vas, natari, taj, <laughs> sve gleda. Znači, ma, ne, moraš ga naučit' psovat. Da, To je prvo što, to što da, da, moraš da, da, da. naučit' čovjek. Tako tak da, velim, to zaista ovisi kako, koji kraj. Me je smo šokirala jedna djelatnica koja je došla kod nas raditi iz uh, druge Županije znači izlazi isto cura, znači ovaj, crna je zgodna, znači ovaj, iz ono Porsche ovog džipa, fino na benzinskoj, ono meni kaže, gledaj, meni, ja ovo tu ne doživljavam u drugim krajima Hrvatske. A ja tu curu znam i ona ima kafić isto tako u centru grada, jako simpatična i tak. I ono, i svi ju znamo, znači, i ono, svima je super. Tako da, Vilen, sve to ovisi od Ček, kak, kraja. Čekaj, kak' izgleda ta cura? Znači, jako je zgodna, ona je na banka? Aha. se ovdje tu udala. Zato što znači. tipa moja sestra ti A... isto, isto vozi porsche i načeš u kosu. Koje boje bi? Koji je, ko je Porsche bio? Uh, ona je Cayenne. mislim, jel pisalo registracija Bambi? Ne, ovo je Kubanita. Ovo je Kubanita. A, Jer ona je sa Kube. Jel, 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 jel. Ovaj, I ona je fakat ono simpa. Tako da velim, uh, tu je puno nekakvih, hajmo reći, tabuova koje bi se trebali malo probijati i puno tih nekakvih stvari koje jednostavno treba zaklopiti. Znači, sve te nekakve priče, Ustaše, Partizani, i Hos, Domovinski rat, to treba poštovat, ti više što je dobar dio ljudi, ti ih zaista živ i prošli su neke stvari, da treba poštovat, ali tu priču po mom ne treba podgrijavat na mm -hmm. da taj negativni način, nego ok, to je zaklopljena priča, poštojemo taj dio, imate skupove, imate udruge da pače, trebate ih imati, trebate se podružiti. Recimo, ja sam bio prošli vikend na jednom braniteljskom događanju koje je jako lijepo i dečki su se skupili, malo ono imaju klopu, imaju cugu, odigraju nogomet, neki stvarno još uvijek igraju na jako dobrom nivou, mi to ispuštujemo, oni su isto puste glazbu, svako jako i tak, i svi odreda su gledali isto tak ples sa zvijezdama, znači to mi je isto bilo čudo, znači velim, previše stereotipa nekakvih koji mm. se treba izrazbijati je previše tu nekakvih priča koje treba narodno prihvatiti i baš apropo tog dečka znači u Londonu. Znači, kad se to napravi na jedan humorističan način, na dopadljiv način i na sve prihvatljiv način, drug će se to doživljava, naravno, i u cijeloj javnosti. To je isto tako, ne znam, da sam izdali ovaj mediji reč u Saboru, a sad ja sa nekim ljudima onak sprdam ono da, da ne moraju vjerova da je jedan takav pristup. Znači, da su ljudi od krvi i mesa. Mm -hmm. On, naravno, da neke stvari ih smetaju, neke ih ne smetaju. I ono, ako imaš na takav način, ajmo reći, pristup i drug će te i dožive, jednostavno. Pa da, mislim, mislim da, je, da je tvoj pristup generalno uh, dosta bliži mlađoj publici, da si ovaj... Ja sam još uvijek nezro. Ja sam na razliku mi... još uvijek srednje škole. Ja, da, da, da pa, pa, mislim, da, i zato... opio bi se drugi dan u prvi den, na primjer. i <laughs> pa zato mislim da, da dosta rezoniraš sa, sa, tom nekom mlađom publikom i sa, sa recimo, sami taj potez da si odišao u Pesna zvijezda, već pokazuje da se ne bojiš izaći s tog nekog okvira političara mm -hmm. i da si sprejan pokazati ljudima da si ti od krvi i mesa. Oh, yeah. I ono što sam ja recimo vidio kad smo bili u svetoj Redelji sad prije par dana snimali ovaj ovo, materijal za Roštilj, ljudi, ljudi tebe tamo obožavaju, baš te vole, ono, ti si doslovno ono, jedan od njih što recimo vjerujem da ovdje u Zavru kad viš gradonačelnika ipak nije znaš da, da su ljudi, ljudi su više rezervirani nekako su ono ajmo reći imaju neko strah poštovanje ali je drukčije i grad zagreb za to treba isto uzeti u obzir Znači, nije isto bit, naravno, i u gradu Zagrebu i Svetoj Nelji, a isto kao što nije isto bit tipa u Samoboru i u mm. ili u, ne znam, Bjelovaru i u Svetonelji. Mm. Znači, svaki grad je u istinu specifičan. Znači, mi jesmo, ajmo reći, mala zemlja, ali ima tu specifičnosti doslovce, postoji razlikovni riječnik između dva sela, na primjer, mm. ovaj, koji je napisao jedan knjiženik. Znači, imamo mi to nekako kulturno bogatstvo i naravno da je drukčiji ovaj pristup. No recimo samo da ja gledam na političku funkciju kao dosta prolazne stvar. Ok, da, sam ga do mm. sada ide super. Ha, možda za četiri godine ne budem, ne znam, ili za dvije godine može se ljudi odluče za nešto drugo, za nešto novije, možda dođe neko mlađe sposobniji da pače. Znači, to je uvijek poželjno. Mm. Znači, ne treba to gledati s nekakvom dozom, ne znam, zavisti i ljubomore. Jer ja sam isto tako bio ovaj mlad nadobudan i htio sam nešto napraviti da pač, to je ono dobra stvar i u principu ja to gledam kod nekako prolaznu stvar, tako da me i dalje ljudi mogu doživjeti na ulici, da mogu onako se prošetati i reći da, evo, bio sam gledonačnik par mandata, napravio sam koliko sam mogo koji je, i dalje, ajmo reći, ovaj, uh, idem prema naprijed. To, koji, je, koji je plan uh, nakon potencijalnog neobnavljanja uh, ne mandata ili nakon što recimo odlučiš da više nećeš biti gradonačelnik ili imaš neki kao plan što bi radio kasnije ili ćeš ići ono kako bude bit će ono bože se pa ovak, definitivno ću iskoristiti, ja se ne bojim reći onaj šest plus šest, ovaj, to je ono kad šest mjeseci imaš puno plaća, šest mjeseci pola plaća, znam da dosta to ljudi onake gledaju, aha, političari ništa ne rade, onda e. još ga mi moramo plaćat ali treba ti više te nekakve psihe, recimo meni sad, ono baš gledam na sad, ono mobitel mi ne prestaje sa porukama i sa pozima. Treba malo se čovjek, ajmo reći, ono, osvijesti, neke privatne stvari da posložiš onda bi vjerojatno otišao u privat biznis, da li bi u principu to bilo vezano za ferovsku struku ko prije, ili bi možda više išao kroz nekakvi ono PR i, i, i consulting ili tak, velim, ima više stvari koje me zanimaju, jer sad sam se dotako sa puno toga, i ono, ne vidim da, da bi sad, ne znam, ono umrao da gladi, mislim. Da, da, da. Puno ljudi ima politiku, zato koji u, u, normalno ne bi našao ono u svojoj struci posao, ili se boji, ajmo reći, pokrenuti nekakvi privat biznis za potencijalnog neuspjeha. Mislim, pa uvijek je tu šansa 50-50 i mislim da koliko čovjek odradi, toliko će ti biti. Moj otac, nekada kada je imao firmu, zatvorili smo je. Jedno vrijeme išla, poslije toga kad smo skužili da više novaca ode na finu i na namete, zatvorila se firma. Mm. To je to. Makar to zatvaranje bilo jako skupo i to je bilo naprete svega i svačega. To sam se upoznao sa državnom administracijom. Neke stvari su mi se jako zamjerile i onda sam zato toliko protiv tih nekih nameta jer mislim da u principu bi to trebalo, ajmo reći, ono olakšati, ajmo reći, taj dio koji je vezan za poduzetništvo, jer cilj je da, ajmo reći, da kad izađeš van iz ovog studija, ako slučajno nemaš posao, da ti možeš, ajmo reći, imati tisuću firmi na izboru koje traže radnika, ono. Mm. Barem da se snađeš, ono, ajmo reći, privremeno. To je nekakva poanta meni. Da, da, da nekak je preko potražnje. Tako je, tako je. To, to je nekakvi ovaj cilj. Ja da se firme za tebe bore. To je najveći lijek protiv nezaposlenosti, ništa drugo. A kako se uopće odlučiš biti gradonačelnik? Pa ovak, mene je smetalo kako se grad razvija. Mislim Če, da sam ti nisi prije bora. bio, radio si, znači nisi ja bio, bio politik. Bio sam, bio sam. A bio Kretnici, si? ne toliko direktno, bio sam jedan mandat u gradskom vijeću prije nego što sam postao gradonačelnik a u paraleli sam uglavnom radio kampanja za druge, zato kad me to, mm, ajmo reći, to me palo, to me uložilo, ono, to mi je bilo napeto jer je izazovno i ono, volim izazove i te neke stvari, pogotovo ako neko vele da se neke ne može, onda se i natim, ono, da, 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 ide, ono, dosta uporno. Ja sam radio kampanja za druge, onda sam skušao da mogu napraviti i za sebe. To je daleko drugče raditi, ajmo reći, kad si ti kandidat, nego ti da nekoga savjetuješ. Mm. Znači, davati nekome savjete i tak nije isto ko kad ih moraš primijeniti na sebi. Mm. To je bilo onak jedan a, manji šok i ono i kad se ti po tim udarima onda je drugče ovaj, i familija i ostalo i slično. Da, da se na sve strane Ot, udaraju mediji. Ona, onda te, ona ima cipalarka je tu ono opće. <laughs> onda, to ti je onako nekada kad su na goli otok išli pa svi kamenovali. To. da, da, da. U tom smislu. Ono. I to zna biti par navrata. A ako to preživiš da kasnije ono, debela je koža pa onda se lako nosi sa tim. I šta ti si samo jednostavno primijetio, ok, nisam zadovoljan s nekim stvarima koje se događaju u gradu i želim to promijeniti? Pa bilo je točno ovaj na taj način, nije to bio baš posao preko noći, ja sam otprilike dvije i pol godine ono skupljio i ekipu i friendove i, i ljude koji, a već i nisu prijatelji, ali su se nekako našli u toj cijeloj ovaj priči i to se postepeno gradilo. Jednako, kako smo to postupno gradili na koncu evo ono, napravili smo praktički tada najveće iznenađenje u cijeloj Hrvatskoj jer je to bio određeni bastion HDZ-a i uspjeli smo ga onak porušiti. Ono. Mi da smo ga ono osvojili, nego smo izdominirali na izborima. Obično su razlike bila je 200-300 glasova. Ja sam prije nego što su se uopće u još završnom biračkom mjesto koje se obradilo, ja sam imao 1500 glasova prednost. Znači, bilo onak, mi smo već krenuli slaviti u, u tri popodne. Znači, da. Vi već ste znali. Pa je, je. A recimo zadnje izbore, ovaj, imao sam osjećaj da bi mogli u prvom krugu ovaj, pobijediti, samo nisam mislio da ćemo toliko izdominirati. I ajmo reći da sam za neka mjesta očekivao da će biti solidan rezultat, ali ne baš toliko dobar. I onda kad je to ovaj počelo, onda sam ovaj rekao ženi da idem doma, da ću si ono, naći imam jednu masku diktatorsku, ovaj, diktatorsku uniformu, ovaj. da se o tome pojaviti, ono fino sa kubankom, ono i tako po centru grada. Ono. Da, mislim da, ta, mislim da, bi ti to dobro prošlo, taj tvoj kumar ljudi bio ono... Evo mislim, inače imamo tu neku zezanciju ali je dobra stvar što su ljudi inače jako prirodni, pogotovo kad odem na jednu lokalnu utakmicu, su velim susjedstvo mi je takvo, u Kevestincu gdje sam doma. Da psuješ na utakmici? Da, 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 psujem. E, I previše psujem ovak prirod. I, I to, to moram ispati. Ali, ali ti ne uspiješ U... sucu, psu, ti moraš bar paziti da sucu. Ne, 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 sucu ne. I recimo sucu sam redko kada ikada prigovarao, čak i dok sam igrao nogomet, znao sam na navrate se posvaditi. Kad sam postao tineđer, on sam postao dosta ovak svadljiv, mm -hmm. ali nikad ne radi sebe, nego više radi, ono, radi ekipe. Nekak ono, sebe sam tu gledao zadnjega. I kad najbolje, uh, tipa uh, ono kad cretam friendove tipa i susjedstva to je ono jako zdrava zezancija mm. i to je ono što mi je u principu super što u principu znači dok si na tim tekovima uh, psuješ, a jel imaš ono bombice pivice to je ispod nogu ne je to jel... mm, nemam ispod pa, gore ja, <laughs> ali tipa dolazim više na ove ljetne turnire tijekom godine rijetko je na koju tekmu uopće stignem Ovaj, prije sam se čak znali i sa društvom mići na nogomet, nedeljom na večer, ali sad fakat nislim. A je igraš? Aha, ne, sad ne stigneš. Sad baš sam htio pitati, je igraš u te turnire, recimo, mali nogomet i to, ali imaš ekipu? Dao ekip. sam prije ić i imao sam ono ekipu koja je bila fakat dobra, ovaj, ali jednostavno kroz vrijeme sam nekako, ajmo reći, ovaj, sam mići, ajmo reći, na nogomet, mm -hmm. pa sam probao lopet, ali fizički ne, ne mogu, ono, nikak stić i kako bi ja rekao, ovaj, onda kad sam izašao komplet iz žira, onda i odem, kako mi mišići nisu sad više prilagođeni na taj nogomet, onda se redovito ozlijedim, mm. neke drastične ozljede, ali je dovoljno da mi žena veli, da, sam si odi na taj nogomet, svaki put so. <laughs> A i velim vremenski mi je bolje onda do garaže otići, odradio se trening i znao sam... Da, on box. Je, ono, baš ono boks i to mi je nekako ovaj nikome ne smeta i mm. tako. I to si posložio nekak po tim svojim, ajmo reći, po svom nekakvom ono džiru. Ono, sirovo je, zmazano je, nije uopće ono, mislim, pogledaš unutra dobiš sepsu, ali to mm -hmm. je, nije nekako ono. Baj, meni su takve teretane najbolje, znaš, ne ove komerce, le ono, Sterilno. da sterilne, sterilne. Da. E, tražio sam tu riječ, komerce sterilne, nego ono, obično najviše napretka radiš u ovim teretanama gdje je onak... Da, da ono gdje su hrvači, Đudaši, bodi Hrvači pogotovo, da, da, da. oni su, isu ja kao e, ja znači, to, neka... tamo se radi baš napredak, ono, to je ono to baš bacanje nekači. železa. željeza. E, baš je to, recimo, ovaj, i kad bi ja rekao, onda sam se isfiltrirao te nekakve sprave kroz godine, ovaj, baš u garaži kupovao sam se dio po dio, ono, ov ovisno o tome što mi je trebalo i iskreno sad onak, čim jednostavnije je to bolje, ako se čovjek hoće zjačati, ne znam, od jedan ruke i ne znam, mm imaš malo više prostoriju. Sjedi na pod i penje se po užatu. Znači, pa to ono, to dobiš ono i dlano i razderu, to se stvarno zjačaš ovaj, i tak nekakve stvari. I taj kardio na vreće je meni iskreno nekako onaj, najdraži i najbolji, makar nema do trčanja, pogotovo trail trčanja, ali sad ovisi kako ko voli. Ja sam prije dosta trčao po cesti, to cestovno, i bio sam čak među ono kad sam bio klinac ono među prvima tamo kraju da je uopće to prakticirao. Sad je to jako popularno i to se jako raširilo i to mi je evo i drago. A misliš, no. misliš da pošto si ti toliko sportski nastrojen, misliš da zbog tebe i, i grad isto postaje se više, najmo reći neki sportski grad? Pa ja sam nadam da bude, jer i ovako je sport bio prisutan i prije mene, to treba naglasiti, ali recimo Spartan Race, ja sam krenuo s njime prije godinu dana i sad kako smo, ovaj, kad sam istrčao prvi puta, me su se organizatori javili da bi oni to organizirali kod nas, rekao da pa će, organizirajte, zregulirajte sve što treba, mi smo dali svoje papire, ajmo reći da to dozvolimo i praktički kako su ljudi vidjeli da se ja s time bavim, sad su se odjedan i moji vatrogasci koji su fakat super dečki, i cure krenuli s time baviti ovako rekreativci s kojima se ja nikad nisam nešto pretrano odružio, družio, ali su se krenuli pripremati i automatski tu je sad već ono, uh, barem desetak ljudi koje ja poznajem da se s time bave. Recimo smo sad za Spartan kod nas baš u Svetonelji je preko tisuću prijava, što je onak meni šok. Ne znam, dođem u Sloveniju i onda vidim ljude iz Hrvatske koji se s time bave, koji su što rekreativci, što profesionalci, svi spominju sve te a ja čuo sam da gradonačelnik isto trče, da me neki primijete, pa ono me pozdravaju, veli kao, samo smo te čekali, kao nismo bili stigli da ćeš doći u Sloveniju, ili ne. ne. I, da. I ono, pozitivna atmosfera se ovaj, probudi i to mi je dobro, jer čovjek mora voditi nekakvim svojim primjerom. Da recimo svaki dan Krka janjetinu I... i ne znam, da svaki dan idem, ono, odsugati tako, onda vjerojatno ne bi bio. Da, ne bi se toliko zalagao za sport, ne. da nisi, jednostavno nisi taj lik. Nisam takav lik, da se razumijem, volim ja i pojest popiti, mm. mislim, ko da baš... Nis. Imaš što malo u zlatnu sredinu, znaš, pa, da, Plus da, u sportu, ali se znaš ono, ne. Ne, ono, ali si i za ovaj Plus. dio naroda, odnosno za ovaj dio ljudi koji... Pa jes, ajmo, pa, ma, ma, mislim, ja ću s tim ljudima nastaviti živjeti i dalje, mislim, pa ne želim izgubiti se nekakvi dobar odnos koji sam imao, naravno s njima, ali velim na utakmicama moje susredstvo stvarno ono super i ta neka zezancija, to, točno se sjećam kad sam išao po potpise ovaj, baš ovaj, kod susjeda pa su mi rekli i može, ali moramo te slikati da si na frezi pa da bi ovako se ore hrvatska zemlja, da. onda mi je bilo, ne znam, dođem na tekmu i onda me, ono, njih desetak mi ono narodno zezla. I onda me veli, joj, Bogu, fala, kad si došao, već smo se ovaj prepali, ne bude ko imao rundu zaplatiti, evo sad nam je straha, nemamo više straha i tak, da, da. Jaslim, ono, namjerno i tak. Jedno me ono cimaju i tako, ovaj, kao tipa, ovaj, ja sam izbrisao njihove brojeve iz mobitela i tako, ovaj, da li me dalje mogu zvati, a nabrno me naravno da, da zvaju, ali do, treba imati nekoga tak za a, da, naravno, stranci, naravno. to mi je super. To, mi je faktu. ne, to je sigurno, pa to vidi se koliko ste vi kao grad, ono, ajmo reći kao neka mala obitelj. Pa je, je. A ono što mene isto zanima je, kao, koliko si od onog od onog Darija koje mi je bilo ono, htio si promjene u gradu i kao htio si, neku, htio pomoć i naprijed nešto da se promijeni na bolje u Svetoj koliko si od onda do sad napravio tih nekih ciljeva koje si htio postići? Pa da recimo nekakvih 40 i nešto ciljeva koje smo imali, za sada su na 35 otprilike. Tako znači, da evo, još, još Ful sam blizu, ono to što imam popis, uh, imam to u jednoj bilježnici koje sam se zapisao kada je sve počeo napraviti, onda pa sam se neki dan čekirao. I još sam uh, gledao baš ove popise koje su mi mjesni odbori dostavili i tako otprilike, svi je bilo oko 40 problema ili 20 i većina toga je riješena, ali i ovi koji su, ajmo reći ostali, oni su najzafrknutiji i njih još treba samo istjerati ovaj, do kraja, kad se to istjera dalje sve onda dodatak jelima, onda možemo dosad se samo feštati. Htio sam da mi ljeto recimo u gradu bude živo, tako da ljudi koji možda ne idu na more da imaju neki sadržaj mm. i to smo recimo uspjeli napraviti. Htio sam da turizam poraste, u jednom momentu smo bili drugi najbolji u cijeloj Zagrebačkoj župani i onda prestigli sve gradove osim Velike Gorice, koja je ipak zbog veličina i aerodroma i jasno mi je da će biti ovaj veći i bolji i to mi je skroz prihvatljivo i to mi je ona ok. Znači napravili smo tu pomak, znači u svakom tom segmentu smo napravili ona baš ono drastičan, drastičan zaokret ovo bili jedni od velikih gradova koji su kinuli prires, sad gledam recimo čak i da ovaj porezan dohodak, da se neke stope smanje, ono, čisto da pokažemo da se može, može mm. funkcionirati i velim ono, vrtiće smo isto dovali na jedan vrhunski nivo, osnovnu školu isto nakon tipa 40 godina što se obeća u tom jednom mjestu gdje su bili ogromni problemi i sad je gradimo i bit će otvorena vrlo vjerojatno na, na jesen, znači ima tu ono pomaka, to su ti ono, malo veći projekti ono u odnosu na naš proračun i to mi je drago ono. Tako da ono ima pomaka da mislim, na progresim Je, je, pa ja samo ovaj i taj dio gledam. Znači prvo ono najveći znak napretka je kad ti vidiš dizalica i finišer. I... Finišer ono kad je asfaltirao ono novicu. Onda znaš da se nešto ono događa i ako se sadi drveće, ako je tu zelenu, to je meni najveći pomak. Sve ostalo su priče za malu djecu i opravdanje. Da, da, da. A naučio sam se baš iz posla sa englezima da je bolje napraviti posao pa makar i djelomično ono napraviti i onda ajmo reći se ispričati ako nešto nije napravljeno dobro, mm. nego uopće ga ne napraviti da se opravdavati. Mi mm. Gore su mi opravdanja, ono, to, to, i to to to, to. to, to mi je najgore kad dođemo u tu situaciju se moramo opravdavati, znači sam sebi ovaj, ne želim biti u koži. Jednostavno nisam takav lik, više onda da se napravi, pa onda ono, pa makar ono... Da, i, pa, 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 pa makar je da nisu zadovoljni ljudi... Ovaj... Bitno da se napravi, jel? Da, da, da. Uh, htio bih te se što si došao u podcast. Uh, nisu stigli proći sve On, teme pozivu. koje sam htio, ali nam vrijeme lagano izdeće. Uh, ne, hvala tebi što si došao i imam poklon za tebe. Of. Znači, ovaj, od nas živim bima. Za... Hvala, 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 hvala. Što znamo da treniraš, čisto da ovo, si imaš... Ovo definitivno iskoristiti. Da, e, nadam se da ćemo uletiti neki projekt sa Svetom nedeljom, kao, kao Jim Beam, Sveta nedelja, nešto da napravimo neko... Pa, fitness, definitivno, sam, definitivno sam za to, ovaj, da pače, ovaj, bilo kakav zdravi projekt, prema tome sam uvek otvoren, pogotovo kad je vezano za sport i kulturu, da pače, evo to... Da. Tako da ćemo to, te imat, da, imat ćemo te na umu e, to, to, ovaj, za tako nešto. Evo, računajte da sljedeća postaja bude sveta nedjelja. nedelja. <laughs> Može, dogovoren. Uh, hvala što si došao, ljudi, hvala što ste gledali ovaj podcast. Uh, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!